jučer zapravo već rekao jednu ključnu informaciju. Mi smo danas trebali razgovarati, raspravljati u Hrvatskom saboru o prijedlogu strategije o sprječavanju korupcije. To je povučeno sa dnevnog reda. Svega 7 sati koliko sam izračunao od vremena presude. Nije slučajno, jer danas bi zapravo tema bio HDZ i presuda za slučaj Fimi medija. Andrej Plenković danas govori o novom HDZ-u, on kad treba govoriti o HDZ-u uvijek se spominje onaj Tuđmanov HDZ iz 90-ih, a kada treba govoriti o Sanaderovom vremenu, to vrijeme nije postojalo. Dakle, nažalost radi se o većini istih ljudi koji su danas u HDZ-u kao što su bili u Sanaderovo vrijeme. On je rekao da je HDZ političku cijenu da to već platio, smatrate li da je to zaista tako? Pa gledajte, to je jedan golemi krimen i jedan presedan u hrvatskoj političkoj praksi, ali ne samo u hrvatskoj, nego općenito i u europskoj političkoj praksi. To je nešto što će HDZ opterećivati zauvijek, ja ću reći. Bez obzira što će, naravno, što je legitimno, predsjednik vlade pokušavati to izbjeći, odnosno minorizirati taj slučaj. Ali to je jedan golemi udar. Meni je osobno drago da će hrvatski građani dobiti novac koji je nelegalno HDZ posudio, jer to je, znači, novac koji je uzet od hrvatskih građana nazad, beskamatno ga je posudio, što nije u redu, ali evo, veseli me da se ipak malo tu nešto pomaklo. Veseli nas.